Još jedan gorući, zaista doslovce gorući problem koji sve vladajuće garniture stavljaju pod tepih je tvrtka Kemis. Kakav je stav Hrvatskih laburista Stranke rada Jastrebarsko upravo glede postojanja i funkcioniranja Kemisa zapravo u centru Jastrebarsko? Pa evo, nažalost, tvrtka Kemis je najveća potencijalna ekološka opasnost za Jastrebarsko po našem mišljenju. Proteklih godina nije postojala volja vladajuće garniture grada za bilo kakvu mogućnost kontrole rada tvrtke Kemis. Iako je tvrtka Kemis vlasnik zemljišta na kojem obavlja svoju poslovnu djelatnost, a to je zbrinjavanje opasnog otpada, mi mislimo da se mora voditi računa o tome da se njezino poslovanje odvija u naseljenom području Jastrebarskog. Do sada se tvrtka Kemis ponašala kao da svoju djelatnost obavlja na pustom otoku ili barem u nekakvoj puštini, a zapravo sa jedne njezine strane nalazi se takozvana gospodarska zona, a sa druge stambeno naselje obiteljskih kuća. I velom tajne obavijenog obavljanja djelatnosti u tvrtki Kemis izbila 3 požara i to u vrlo kratkom vremenu jedan za drugim. Nakon tajanstvenih požara, a po riječima direktora tvrtke Kemis dogodilo se samo zapaljenje, stanovnici Jastrebarskog danima su osjećali probleme sa dišnim putevima, a neki su čak zatražili liječničku pomoć. Tek nakon 3. incidenta u tvrtku Kemis bili su upućeni inspektori Ministarstva zaštite prirode i okoliša. Međutim, do dana današnjeg javnosti nisu poznati rezultati njihovog inspekcijskog nadzora. Zbog svega navedenog i u cilju pokušaja sprječavanja takvih i sličnih incidenata u budućnosti, laburisti grada Jastrebarskog obećaju da ćemo dobiti uvid u poslovanje tvrtke Kemis, te da moramo biti upoznati sa aktivnostima koje se tamo provode. Moramo utvrditi isto tako da li tvrtka Kemis obavlja svoju djelatnost sukladno dobijenim dozvolama, a također ćemo voditi brigu o tome da li tvrtka Kemis u obavljanju svoje djelatnosti koristi sva propisana sredstva, postupke i procedure utvrđene Zakonom o zaštiti okoliša, Zakonom o otpadu, Zakonom o zaštiti zraka, Zakonom o zaštiti na radu te pravilnicima i uredbama vezanim za njihovu djelatnost. Isto tako obećajemo stanovnicima Jastrebarskog da ćemo 4 puta godišnje, a po potrebi i češće, kontrolirati kvalitetu i zagađenost zraka u blizini pogona tvrtke Kemis te na još nekoliko lokacija u Jastrebarsku. Gospodine Kovač, birači su više navrata razočaranim lijevim i desnim političarima i njihovim politikama koje su oni provodili. Hrvatskim laburistima na nivou Zagrebačke županije po relevantnim anketama povjerenje daje čak i do 20% glasača. Ako pratimo neke ankete najsnažnijih televizija u Hrvatskoj, pada povjerenje SDP-u, a isto tako i HDZ-u. Suprotno tome, predsjednik Hrvatskih laburista Stranke rada Dragutin Lesar uživa sve veće povjerenje birača, a Hrvatski laburisti sve su prepoznatljiviji po zalaganju za malog i osiromašenog čovjeka. Relativno ste mlada stranka u Jaski, biste li se usudili prognozirati izborni rezultat? Tako je, vi ste u pravu kada ste rekli da su Hrvatski laburisti jedina stranka koja ima u zadnjih godinu dana raste rejting. Međutim, političke prognoze su uvijek jako nezahvalna stvar, a naročito prognoze oko izbornih rezultata. Zbog toga ja ne bi se usudio ništa komentirati, već bi pozvao sve naše drage sugrađanke i sugrađanke da u što većem broju izađu na predstojeće izbore, do kojih nas ne dijeli niti mjesec i pol dana i 20. svibnja bit će nam sve poznato. I sada bi ovom prilikom samo onda još za kraj rekao da će Hrvatski laburisti služiti interesima građana i odgovorno ćemo upravljati javnim novcem i pozvao bi sve kojima je dobro da glasaju za iste, a svi ostali za laburiste. Hvala vam lijepa. Hvala. Naši dragi gosti zorno su pratili sve što smo mi rekli ovdje večeras. Ja bih zamolila našeg tajnika, gospodina Tijelića, da evo, kaže kratak osvrt na ono što je vidio, čuo i što je doznao zapravo o Jastrebarsku. Ovo je malo iznenađenje. Evo još jednom lijepo pozdravljam sve prisutne. Mi smo došli podržati naše kolege, našeg kandidata za gradonačelnika Jastrebarskog.
Moram priznati da smo malo iznenađeni sa kompletnom pripremom. Zadovoljan sam kako vidim da ste se pripremili i imam osjećaj, ali znamo mi Hrvatski laburisti kako se to radi, da ćemo voditi i Jasku i županiju, a i cijelu Hrvatsku kada još jednog dana parlamentarnih izbora. Evo, ja ću zahvaliti svima koji su nazočni, koji su došli isto tako podržati kandidate. Ne znam što da kažem drugo, iznenađen sam i nekim drugim stvarima koje sam čuo vezano za Jastrebarsko. Nadam se da ćemo saznati još i više od naših kandidata kad dođu u priliku da dođu na vlast i da prokopamo malo i po proračunu i da malo sredimo financije i sve skupa u Jastrebarskom i u županiji i šire naravno u Hrvatskoj. Hvala vam lijepo. Još jednom, gospodin Željko Kovač, kandidat za gradonačelnika grada Jastrebarskog, Novi ljudi za Novu Jasku, gospođa Mira Komazec, kandidatkinja za zamjenicu gradonačelnika Jastrebarskog i gospodin Željko Dimnjaković, također kandidat za zamjenika gradonačelnika. Nemojte se razilaziti, završili smo sve zapravo službeno što smo mislili. Ako neko ima bilo kakvo pitanje, ako želite neformalno porazgovarati sa našim kandidatima, mi smo malo otvorili tu temu i svi se zadržite, svi ste pozvani, pa eto još ćemo se malo podružiti. Hvala vam lijepo. Opet će biti tamo.